Mislili su neki, već nas neće biti. Ni veselje svoje nisu znali kriti. Slavlju Penkala je rođen 20. travnja 1871. u mjestu Liptovski Mikulaš, što danas pripada Slovačkoj. Njegov tata se zvao Franjo i mama Marija. Penkalin otac je bio Poljak. Roditelji su mu dali ime Edvard, ali kad je postao naturaliziran Hrvat nakon ženitbe Emilijom Štofregen i nakon što su se preselili u Zagreb, uzio je ime Edvard Slavoljub Penkala. Kao dječak je Slavoljub bio interesiran za mehaniku i za prirodu. Imao je glazbenog talenta, svirao isto razna glazbala. Danas je Slavoljub Penkala jedan od najpoznatijih izumitelja i inženjera iz Hrvatske. Slavoljub i Emilija su dobili dvoje djece, jednu curicu Teja i sina Edvard. U 1905. godine je Slavoljubova kćerka Teja bila razlog za još jedan izum. Teja nije voljela prati zube i bilo je vrlo teško nju uhvatiti kad je pobjegla od četke. Zato je tata Slavoljub napravio rotirajuću četku za zube. Što već znate, Penkala je volio prirodu. Sa sinom Edvardom često promatrao leptire i ptice. Leptir Neptis Lucila ga je najviše očaravao i kasnije će dobiti ideju kako konstruirati zrakoplov. 1909. patentirao je uređaj za podizanje u zrak. U lipnju 1910. je Dragutin Novak, koji će kasnije postati prvi hrvatski pilot, letio sa Penkalovim zrakoplovom. Istovremeno je Penkala sagradio hangar na vojnom vježbalištu na Črnomercu. Tako je stvorio prvo uzletište u Hrvatskoj i označio je rođenje hrvatskog zrakoplovstva. Penkala je čak najpoznat zbog mehaničke olovke koju je napravio u 1906. godine. Sljedeće godine je patentirao naliv pero sa krutom tintom. Slavoljub Penkala doživio je svoj 51. rođendan. Umro je 5. veljače u Zagrebu nakon što se sa službenog puta vratio s upalom pluća. Našoj zemlji, naš se barjak vinje, crven, bijeli, plavi, više se ne krije.